Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti mreže TV Zagreb. Zagrebačka kompostana Čret je zatvorena. Odluku o zatvaranju kompostane donio Državni inspektorat, te će ostati zatvorena do ishođenja okolišne dozvole ili rješenja o radu pogona. Više o ovoj aktualnosti u Metropoli govorio je zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević. Prema nalazu Državnog inspektorata, u listopadu i studenom prošle godine je na kompostanu Čret odloženo više od 75 tona otpada. Taj podatak doprinio je donošenju rješenja o zatvaranju kompostane. Zagrebački holding je u petak zaprimio rješenje Državnog inspektorata Republike Hrvatske kojim se obustavlja rad kompostane Markuševec dok se ne ishodi okolišna dozvola ili okolišna dozvola ili takozvano rješenje o radu postrojenja ispod graničnih vrijednosti, to jest količina. E sad, prema tom rješenju koje smo zaprimili, ponavljam, u petak, inspekcija je donijela takvo rješenje navodeći da je tijekom prošle godine, znači u 2023. godini, u listopadu i studenom, kompostana Čret ukupno 29 dana u cijeloj 2023. godini, u ta dva mjeseca, u tih 29 dana zaprimila količine bio otpada koje su bile veće od 75 tona dnevno. S obrazloženjem odluke Državnog inspektorata gradska vlast nije suglasna, jer u posljednjih 5 mjeseci se na Čretu odlagao samo zeleni otpad i to u smanjenim količinama. Mi smo jučer proučili to rješenje Državnog inspektorata, ne slažemo se sa njihovim pravnim interpretacijama, tako da smo jutros podnijeli žalbu istom tom Državnom inspektoratu. Međutim, isto tako smo održali sastanak sa Ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja koji odlučuje o zahtjevu upravo za rješenje o radu ispod graničnih vrijednosti koji je Zagrebački holding uputio ministarstvu još u veljači. Taj postupak je pri kraju, bio je dobar sastanak u ministarstvu i ja očekujem da će se on uskoro riješiti tako da se izda dokument koji je Državni inspektorat tražio kako bi se ponovno otvorila kompostana Čret. Odvoz bio i zelenog otpada će obavljati privatne tvrtke. Sve od otvaranja Čretske kompostane na kojoj će u buduće se moći odlagati samo granje i trava, odnosno zeleni otpad. Cijelu ovu godinu nikakvih nije bilo prekoračenja, niti to itko tvrdio od državnih institucija na kompostani na Markuševcu i da isključivo tamo ide trava i granje, odnosno zeleni otpad, da bio otpad tamo ne ide cijelu ovu godinu, odnosno zadnjih 5 mjeseci. I ne samo, budući da je građanska inicijativa tražila, mi po dozvoli možemo tamo voziti i bio otpad, znači kuhinski otpad iz kućanstava. Međutim, građanska inicijativa tražila da tamo to bude isključivo zeleni otpad i mi smo, to jest holding je taj zahtjev poslušao, tako da je zatražio još prije, čini mi se, mjesec dana da se izmijeni dozvola i da se tamo vozi isključivo zeleni otpad i mislim da je ovih dana ili izdana ili će biti izdana isključivo takva odluka. Odluci o zatvaranju kompostane Čret doprinijele su prijave građana okupljenih u građanskoj inicijativi Maksimir, koje su podnesene zbog nepodnošljivog mirisa koji se širio sa odlagališta. Na Trgu kralja Tomislava u Samoboru svečano je otvoren dan učeničkih zadruga. Bila je to sjajna prilika za povezivanje učenika na području Zagrebačke županije. Zadruge obišao i zamjenik župana Ervin Kolarec, također i gradonačelnica grada Samobora Petra Škrobot. Dan učeničkih zadruga u Samoboru pruža priliku brojnim učenicima na području Zagrebačke županije da pokažu svoj rad, a isto tako i da se njeguje kulturna baština. U današnje vrijeme djeca su jako puno provode vremena na mobitelima, tako da im je ovo idealna prilika da rade nešto s rukama, da nešto proizvode. Mi ih učimo poduzetništvu, njegovanju kulturne baštine, tako da smatram da je to izuzetno važna stvar za današnju djecu. Ja bih rekla da su učenici željni takvog oblika rada, jer nemaju priliku baš negdje drugdje na nekim drugim predmetima tako nešto raditi, tako da im je to zanimljivo i evo mi čak moramo prebirati, odnosno ono, stopirati broj i svake godine uključivati se više i više, ali imamo malo prostora za uključivanje tolikog broja učenika. Zadruga Vuzel obuhvaća čak 9 sekcija među kojima su i likovna, modni dizajn, školski vrt,
ekoskupina te informatičari. Pojašnjeno je i zašto je važno brojnim učenicima pružiti priliku da se međusobno povežu. Mislim da je to njima veliko uzbuđenje prije svega. Vide jednu širu sliku, ne samo unutar škole, nego dobiju jednu široku sliku da nas ima jako puno, da puno radimo, da vide što druga djeca rade, ne samo ono što mi radimo. Tako da stvarno smo zahvalni na ovoj prilici. Gradonačelnica grada Samobora nije skrivala svoje zadovoljstvo povodom Dana učeničkih zadruga. Prilika je to za brojne učenike da steknu uvid u to kako je baviti se poduzetništvom. Presretna sam da smo danas domaćini, prelijepo je vidjeti djecu koja su aktivna u zadrugama, pohvala i školama i mentorima koji vode zadruge, jer to je jedan super način da se djeca uče poduzetničkom duhu, ali isto tako da budu proaktivni i spremaju se za život, ali ono što je ključno, miču se od ekrana i zapravo uče jedne prave vrijednosti i dobre stvari za život. Zadruge su odličan način za međusobno povezivanje i upoznavanje učenika na području Zagrebačke županije te razmjenu ideja i iskustava. Manifestacija je vrlo važna i za samu županiju koja ju podržava već više od 10 godina. Prije 12 godina Zagrebačka županija podržala je projekt Dan učeničkih zadruga. Evo upravo svake godine ti dani se i održavaju svaki puta u drugom gradu, pa smo evo tako danas i u gradu Samoboru. Inače, u Zagrebačkoj županiji djeluje 43 učeničke zadruge sa preko 5200 zadrugara. Upravo ova djeca, ovi mladi ljudi su kreativni, inovativni, marljivi i vrijedni i upravo njihov rad prepoznaje Zagrebačka županija i oni su na ponos našoj županiji. Zagrebačka županija svake godine ulaže sve veća sredstva za razvoj učeničkih zadruga, te je tako taj iznos u 2024. godini dosegao 23.000 eura. Pojašnjeno je i o kakvim je točno rukotvorinama riječ, ali i koliko je potrebno vremena za njihovu izradu. Mi radimo turopatske broševe, narukvice, radimo razne stvari, imamo osobne biljke, i radimo također i sapune. Za neke stvari nam trebaju jako dugo, recimo do 2 mjeseca, a neke stvari jako kratko. Isto tako, ova manifestacija ima i humanitarni karakter, te je bilo riječi i o tome u koju svrhu će se uložiti novčana sredstva od prodaje rukotvorina. Danas smo došli ovdje predstaviti našu zadrugu, prikupiti neki novac za donirati nekoj djeci koji nemaju dovoljno novaca za školovanje. Dan učeničkih zadruga odlična je prilika za brojne mlade zadrugare da pokažu svoje vrijedne rukotvorine, ali im je to također i prilika da se međusobno povežu. Vatrogasna zajednica Sisačko-moslavačke županije lanjskog prosinca obilježila je 30 godina uspješnog djelovanja. Tada je istaknuto kako vatrogastvo nije posao, već poziv. Zato je Sisačko-moslavačka županija, koja vodi posebnu brigu o vatrogaskinjama i vatrogascima, u proračunu za ovu godinu više nego udvostručila sredstva za vatrogasnu zajednicu Sisačko-moslavačke županije. Izdvajanja za vatrogastvo u ovoj bi godini trebala biti najveća do sada. Uz prošlogodišnju nabavu opreme iz Fonda solidarnosti u vrijednosti od 3,3 milijuna eura, u planu je izdvojiti preko 200.000 eura iz županijskog proračuna za vatrogastvo. Isto tako, na inicijativu Sisačko-moslavačke županije, Vlada Republike Hrvatske osigurala je 5,3 milijuna eura za obnovu objekata koje koriste javne vatrogasne postrojbe i dobrovoljna vatrogasna društva, a za tu su namjenu osigurana i dodatna sredstva u iznosu od 7 milijuna eura. Da bi mogli obnoviti sve vatrogasne domove koji su stradali u katastrofalnom potresu, a isto tako, evo i planirana su i veća sredstva, već na temelju onog što imamo obavezu da imamo i svoj županijski vatrogasni operativni centar, tako da i tu se već financijski pripremamo, vidjet ćemo kad će to biti, čekamo i evo, radi se na tome da dobimo i novi prostor, da se možemo useliti jer trenutno smo podstanari i nemamo uvjete za takvo nešto. U mjesecu zaštite od požara županijski vatrogasci bili su aktivni jer proslavili su i blagdan svog zaštitnika Svetog Florijana, kada su istakli kako su lani na području županije imali više od 4000 intervencija. Opet smo imali puno intervencija na području naše županije. Nije bilo potresa, nije bilo poplava, ali je bilo
znači olujna nevremena, gdje su opet bila poharana naša sela, dio Moslavine, dio Slavonije i nešto malo ovaj dio Siska, tako da su tu opet vatrogasci dali sebe da bi pomogli našim mještanima koji su jednostavno stradali od tog nevremena. Nadaju se kako će ova godina biti drugačija. Da će biti malo mirnija za vatrogasce i da ćemo moći malo mirnije raditi, djelovati, raditi na pomlađivanju našeg članstva i svemu onom što i mi i moramo raditi, što nam je obaveza svima nama, pogotovo vama čelnim ljudima vatrogasnih zajednica, da okupljate svoje najmlađe, da jednostavno širimo svoje redove, da se osposobljavamo i radimo sve ono što trebamo da radimo i na temelju Zakona o vatrogastvu i na temelju našeg programa rada. Pred vatrogascima je i tradicionalno hodočašće u Mariju Bistricu 2. lipnja, dok je kraj lipnja rezerviran za natjecanje mladih, s kojima se posebno ponose. Imamo 1665 članova vatrogasne mladeži i 2211 članova vatrogasnog pomlatka. Dio njih, okupljenih u 125 ekipa koje su među najuspješnijima u Hrvatskoj, odmjerit će znanje i snage 30. lipnja u Desnom Trebarjevu na tradicionalnom županijskom natjecanju podmlatka i mladeži. Svečanom sjednicom općinskog vijeća obilježen je dan općine Veliki Grđevac. Već tradicionalno bila je to prilika za isticanje učinjenog u proteklom razdoblju, kao i za polaganje vijenaca kod spomenika poginulim braniteljima. Proslavljen je dan jedne od najperspektivnijih općina Bjelovarsko-bilogorske županije. Riječ je o općini Veliki Grđevac, koja je rođendan obilježila svečanom sjednicom općinskog vijeća, na kojoj su već tradicionalno uzvanici upoznati s odrađenim i planiranim projektima. Moram se zahvaliti svim suradnicima koji su sa mnom zajedno kao tim odradili rovovski posao, gdje smo uspješno mogli prijaviti, odraditi svu potrebnu dokumentaciju za izradu provedbu ovih projekata. Jedan od njih je evo svima uvijek onako jedna lijepa priča koja se dogodi ovdje u našoj sredini, a to je vatrogastvo, vatrogasno spremište, vatrogasni dom, vatrogasna vozila koja smo nabavili i gdje smo se kandidirali u Ministarstvu poljoprivrede. Radilo se je na uređenju prometnica i pješačkih staza. Dio tih projekata, kao i neki novi, odrađuju se u suradnji sa susjednim općinama. Sa općinom Velika Pisanica isto tako imamo jednu dobru suradnju na jednoj visokoj razini, gdje prije 2 godine smo uredili isto tako jednu cestu. Spojili smo komunalno poduzeća. Suradnji tu nije kraj. Spojit će se i dječji vrtić. To je jedna suradnja koja je jednostavno dobra i svi mi zajedno se moramo tome na neki način prilagođavati, jer svjedoci smo da kadra na našim terenima imamo sve manje. Znači, obrazovanih ljudi koji mogu određene funkcije odrađivati i ne samo ove, ajmo reći, jednostavnije, nego i ozbiljne stvari. I, znači, a mi bi samim time smanjili trošak rada tih društava. Plan je i ozbiljnije krenuti u gradnju komunalne infrastrukture. Moram se zapravo pohvaliti da je općina Veliki Grđevac u proteklom razdoblju potpisala i 2 ozbiljna ugovora. Jedan je sa Ministarstvom gospodarstva i s Hrvatskim vodama, već dugo očekivana kanalizacijska mreža u Velikom Grđevcu, isto tako i pročistač otpadnih voda. Taj projekt je velik, moram reći velik, 3,9 miliona eura. To kad pretvorimo u kune, to je jako puno novca za jednu lokalnu upravu koja, zapravo to je, moram reći, skoro 3 puta proračun jedne male općine. I ono što je bit u stvari lokalne uprave i samouprave, da se držimo zajedno, da se ne damo, kak bi naš narod rekao, rastepst, jer je bio pokušaj to određenih političkih grupacija,
da se vraćamo na nekakve stare sustave, bivših zajednica općina, da se općine ukidaju, da nas je previše i tako dalje i tako dalje. Nadam se, normalno, ova vlada koja je bila do sad, to nije dala i na neki način sam i sretan da je i dalje nastavlja ta ista garnitura sa malo izmijenjenim sastavom dalje ovoga voditi državu i da neće dati da se ukidaju općine jer to je najmanji trošak u Republici Hrvatskoj. A tradicionalno u sklopu svečane sjednice općinskog vijeća dodijeljena su i priznanja zaslužnim pojedincima. Do prvog dana lipnja ljubitelji fotografije u galeriji Kutinskog muzeja Moslavine mogu pogledati izložbu fotografija pod nazivom Displacement Planinska 7. Kroz nju njena autorica Petra Slobodnjak javnosti je ispričala priču o životu u zgradi na zagrebačkoj adresi Planinska 7 gdje je provela 15 godina. U galeriji Kutinskog muzeja Moslavine ovih je dana postavljena nova izložba. Nama je jako drago da ugošavamo mlade umjetnike. Naša umjetnica Petra dobila je dvije jako važne nagrade za mlade umjetnike, a kusosica same izložbe već naša dugogodišnja prijateljica, kolegica Iva Prosoli. Dakle, ovaj put u Kutinskoj galeriji s izložbom i to fotografija predstavila se Petra Slobodnjak, Bjelovarčanka sa zagrebačkom adresom. Izložba nosi dvostruki naziv Displacement Planinska 7. Radi se o priči koju je autorica sama inicirala i proživjela. Naime, Petra Slobodnjak, fotografkinja i dizajnerica, živjela je nakon dolaska u Zagreb 15 godina na istoj adresi u Planinskoj 7. Kustosica Prosoli istaknula je da se na fotografijama vidi kako je autorica fotografija Petra Slobodnjak uspjela povezati stanare te zgrade. Stvorio se jedan jako zanimljivi socijalni eksperiment jer je došlo do toga da ljudi koji su po svojoj naravi, po svojoj dobi, po svom obrazovanju, uvjerenjima potpuno različiti, uspjeli naći zajednički jezik i često se zajedno okupljali. I fotografije koje možemo vidjeti upravo svjedoče o tom njihovom suživotu. One na prvi pogled mogu djelovati kao da su inscenirane, međutim ne radi se o tome. Petra je zaista njih fotografirala u situacijama koje su se događale. Petra je tako kroz fotografije javnosti prikazala dio svog svakodnevnog života. I to ne samo mog svakodnevnog života, nego i svakodnevnog života mojih susjeda. I to je baš bilo jedno od pitanja koje me mučilo prije nego što sam ih izložila i iz tog razloga prije nego što sam odselila iz zgrade, znači nakon 15 godina postavila sam izložbu na stubište kroz hodnik naše zgrade na 4 kata i to je bila moja oproštajna večer od susjeda, a u isto vrijeme sam ja nekako vidjela njihove reakcije i kako oni dišu sa time da izložim njihov život javno i tek nakon toga sam ju odlučila izlagati. Petra je istaknula da na prvu fotografirani materijal nije trebao biti izložba, no na kraju je upravo to ispao. Inače, Petra je za tu izložbu dobila i nagrade. Dobila uvijek zaista veliko priznanje publike, ali i same struke. Znači, nagrada mladih Ulupuha, znači njihove krovne organizacije i Grad Zagreb zajedno sa Muzeom suvremene umjetnosti isto tako organizira nagrade za mlade umjetnike, gdje je Petra sa svojim projektom Displacement Planinska 7 osvojila glavnu nagradu i ta djela ulaze u fundus Muzeja suvremene umjetnosti. Znači, postaće jedan dokument vremena. Izložba Displacement Planinska 7 autorice Petre Slobodnjak u Kutinskoj galeriji Muzeja Moslavine može se pogledati u redovno radno vrijeme galerije sve do 1. lipnja. Studenti sveučilišta u Zagrebu, kako stvari stoje, nikako nisu zadovoljni minimalnom studentskom satnicom. Smatraju kako ona nije dovoljna da se pokriju njihovi troškovi, te da bi trebala biti viša. Bilo je riječi i u odnosu studenata i poslodavaca. 5,25 €. Upravo toliko iznosi minimalna studentska satnica u Hrvatskoj za 2024. godinu. Kako stvari stoje, taj iznos nije dovoljan da se pokriju veći životni troškovi. Nije loše s obzirom na prijašnje studentske satnice, ali također mislim da ipak nije dovoljna. S obzirom na sve što studenti inače moraju plaćati, pogotovo ako nisu iz mjesto u kojem studiraju ili ako su izvanredni studenti, sve to košta i
stan. Studentica Pravnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu iznijela je svoje mišljenje imaju li poslodavci razumijevanja za studente vezano uz njihove obaveze. Jako zavisi, ponekad shvaćaju smo mi samo studenti i da imamo i druge obaveze i da je ovo na kraju dana studentski posao, ali neki to shvaćaju kao da smo mi najobičniji radnici i da nas malo iskorištavaju. Pojedini studenti smatraju kako bi minimalna studentska satnica trebala iznositi barem od 6 do 7 eura, te da postoje i pojedini poslodavci koji nemaju razumijevanja za studente. Zavisi o poslu, zavisi i o osobi, ali mislim da većinom su ok, da ne traže previše od nas studenta, da stvarno shvaćaju da smo studenti, ali ima opet onih poslova ili šefova na poslovima koji ne shvaćaju baš to i onda nas iskorištavaju ili traže previše od nas za satnicu koju daju. Mišljenje nekih od studenata je i da se mora uzeti u obzir i koliko vremena se provodi na poslu, te da aktualna minimalna studentska satnica nije dostatna ukoliko je riječ o jedinom izvoru prihoda. Ovisi koliko radiš sati. Kad bi radio samo ono 8 sati, ako imaš takav fakultet, možda i bi, ali na pola radnog vremena nema šanse. Ako ti je to jedini izvor novca. Ako je to jedini izvor primanja, ako roditelji im ne šalju dodatno novca, sumnjam da mogu ono cijeli studentski život živjeti. To je dovoljno za ono osnove, ali ne baš za sve. Dodaje se i kako je jedan od izazova na koje studenti nailaze i manjak vremena koje oni mogu uložiti u posao zbog velikog broja obaveza, te bi upravo tako, za vrijeme koje ulažu u rad, trebali biti adekvatno isplaćeni. Ključnu ulogu pri zapošljavanju igra i radno iskustvo. Mislim da bi se možda trebala povećati s obzirom pogotovo na primjer studenti koji rade dvopredmetno jer teže im je teže složiti raspored na primjer. Pa da, trebala bi se povećati. Ali isto mislim da je problem što poslodavci su spremni dakle, preko student servisa primiti studente koji će imati veću satnicu, a ne žele primiti ovako ljude koji su završili srednju školu i koji nema nikakvog iskustva. Tako da mislim da je to još jedan problem možda o kojem se ne priča. Dodaje se i kako je velik broj studenata primoran samostalno se financirati, te da im minimalna studentska satnica u svakom slučaju nije dostatna za njihove životne troškove. Pa ne, pogotovo oni koji ovise sami o sebi, što je dosta mojih prijatelja, ja imam sreću jer me mama i tata financiraju, ali ni to mi nije skroz dovoljno. Isto tako, pojedini studenti smatraju kako ih premali prihodi sprječavaju u nastojanju da se osamostale. Mislim da definitivno ako već ovoga je sve toliko skupo posao, pogotovo stanovi, to da bi onda i studenti trebali ovoga nekako moći to priuštiti, pogotovo ako se žele osamostaliti, definitivno je sve teže, a s druge strane ne rade baš najpristojnije, kada to kažem, poslove, koji ovoga onda bi trebali, zahtijevaju i veće plaće. Kako stvari stoje, studenti nikako nisu zadovoljni iznosom minimalne studentske satnice, te se nadaju da će se ona povećati kako bi mogli pokrivati svoje troškove, ali si i omogućiti siguran život. Slijedi pregled kratkih vijesti. Knjižnica i čitaonica Popovača u povodu obilježavanja Dana grada raspisala je natječaj za najljepšu priču grada Popovače. Kako stoji u natječaju, u njemu mogu sudjelovati svi učenici popovačkih osnovnih škola i to s jednim pisanim uratkom, poetskim ili proznim, na najviše 2 stranice. U natječaju je navedeno da se može pisati o onome što osnovnoškolce najviše veseli u njihovom gradu. Priče ili pjesme sudionici natječaja do 5. lipnja trebaju donijeti u Popovačku knjižnicu ili ih poslati poštom na adresu knjižnice. Ne treba zaboraviti da rat treba i potpisati te navesti adresu i broj telefona njegova autora. Jer najljepši uraci pročitat će se na svečanoj sjednici vijeća uz Dan grada Popovače. Agencija lokalne demokracije Sisak i zajednica sportskih udruga grada Siska u suradnji s gradom Siskom i Sisačkom turističkom zajednicom organizira 18. sajam udruga i ustanova. Sajam će biti održan u subotu 25. svibnja u šetalištu Vladimira Nazora u Sisku. Ove se godine sajam udruga i ustanova održava na istom prostoru gdje će biti smješten sajam cvijeća, što daje dodatnu vidljivost i promociju svim izlagačima koje organizatori pozivaju na prijavu. Ovogodišnji slogan sajma je Živi jednakost, slavi raznolikost, što je u skladu s temom kampanje Hrvatska volontira 2024. u okviru koje se tradicionalno sajam održava.
Tijekom sajma predstavit će se udruge i ustanove koje u svoj rad uključuju volontere, te sportske i tehničke udruge s područja Siska i okolice, kako bi građanima predstavili svoj rad i motivirali ih da se uključuju brojne aktivnosti koje udruge i ustanove nude. Ovime smo stigli do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan nastavak vikenda.